sloboda političkog djelovanja, sloboda građanskog djelovanja, sloboda govora, sloboda medija. U Hrvatskoj je ta sloboda, pogotovo ova zadnja sloboda medija, ali i sloboda govora, ugrožena. Podsjetit ću kako se primjerice prije nekoliko godina ljude uhićivalo, a nije to rijetki slučaj niti danas, ako su se drznuli u svojim istupima ili prosvjedima biti toliko bezobrazni da kažu nešto uvredljivo na račun velikog vođe. Međutim, ono što se događa ovih dana, a tiče se slobode medija, prešlo je sve granice. Međutim, ovo što se dogodilo ovaj tjedan nije u biti ništa novo, a i ništa iznenađujuće. Ja vjerujem da nas ima koji se sjećamo riječi poput slatki ste ili riječi koje su upućene bile jednom vašem, nažalost prerano preminulom kolegi, spucat ću te, ili kolega Krešić sjedi tu ispred mene, kako se njega vrijeđalo od strane predsjednika vlade prije nekoliko tjedana Jagodu Marić, a danas je došla na red i cijela jedna medijska kuća, jedna televizija. Ja želim da mi se kao političaru, koji treba u Hrvatskom saboru odlučivati o brojnim stvarima, o brojnim zakonima, jasno objasni što znači polulegalno ili poluilegalno. I zašto ako je nešto polulegalno ili poluilegalno, vlada ne poduzima ništa. Želim da mi se jasno objasni što znači onkraj ili okraj zakona, i ako je nešto doista onkraj ili okraj zakona, zašto se po tom pitanju ništa ne poduzima? Da se stvari vrate u okvire zakona. Ili je to možda zato što kuća o kojoj govorimo, pa ju nazovimo pravim imenom N1, ne posluje niti polulegalno, niti poluilegalno, niti onkraj, niti okraj zakona, nego posluje u skladu sa zakonima i propisima Europske unije. Samo se velikom vođi nije svidjelo što nisu u potpunosti na njegovoj liniji. U Hrvatskoj sa medijima, i od toga ne treba bježati, imamo problem. Međutim, taj problem nisu oni mediji koji su slobodni i koji govore i pišu onako kako bi trebalo, kritički, o svakom od nas koji se bavi javnom dužnošću. Niko od nas koji se bavimo javnim poslom i javnim dužnostima nije uvijek zadovoljan što je o njemu napisano u medijima. Niti treba biti. Ali to ne može i ne smije biti razlog da se medije napada kad rade svoj posao. Ako je o tebi rečeno nešto neistinito ili lažno, onda na to reagiraj kako je uređeno zakonom. U Hrvatskoj trenutno imamo sljedeću situaciju. Određeni mediji se potkupljuju. I to je evidentno. Slučaj mreže je to potpuno otvoreno pokazao. I ne samo da se određeni mediji potkupljuju, nego se koristi da se iz njih izvuče novac za određene političke aktere koji su bliski ili članovi HDZ-a. I kao što sam više puta rekao i ponovit ću danas, više nije dosta 5 ili 10% kao nekad, nego danas treba maznuti 50% preko određenih medijskih kuća. Nakon toga imamo medijske kuće koje preuzimaju ljudi koji su direktno povezani sa HDZ-om. Jedan je nećak Vladimira Šeksa, drugi je poslovni partner novog ministra gospodarstva. Ali ni to nije dosta. Zakon o medijima, koji je prošlog ljeta izazvao ogromne kontroverze i koji bi trebao gušiti medijske slobode, a onda danas na vladi, a sljedeći tjedan, dobili smo upravo raspored i u Hrvatskom saboru, jer nema vremena za čekanje, kazneni zakon, koji bi s novim člankom trebao spriječiti objavu informacija koje se velikom vođi ne sviđaju. Da, novinari su, po onome što smo mogli ovog tjedna čitati u medijima, ispali iz opisa kaznenog djela. Ali ostaju svi oni koji bi novinarima trebali osigurati pristup informacijama. I samo da povučem paralelu, da je ovakav zakon primijenjen u Americi, primjerice afere Watergate ne bi niti bilo. Pa bi Nixon, unatoč tome što je organizirao provalu u ured konkurentske stranke, ostao i dalje predsjednik SAD-a. E to je ono što Plenković želi
To je ono što Plenković želi stvoriti u Hrvatskoj. I podsjetit ću, nije mu smetalo kad su curile informacije o drugima, već mu je zasmetalo kad su izišle informacije gdje se spominje stanoviti AP, Marko Milić, Zoltan, koji nije Kabok, i drugi povezani sa HDZ-om. E to je realnost u kojoj mi danas u Hrvatskoj živimo. Ja se ispričavam što sam u ovom trenutku malo duži. Ali kao političara i pravnika, ovakav napad na slobodu medija, na slobodu govora, koja je temelj funkcioniranja svake demokratske države, a ja za Hrvatsku želim da takva bude, predstavlja i osnovni atak na demokraciju. Hrvatska će biti demokratska. Nažalost, ona to mora biti unatoč stranci na vlasti i unatoč HDZ-u. I Aleksandar Plenković neće postati hrvatski Aleksandar Vučić. Hvala, ako imate pitanja, tu sam na njih odgovoriti. Što se tiče sudaca, korigirat ću vas, radi se o izbornim povjerenstvima i mislim da taj dio od njih nije korektan, zato što izborni proces je nevezan uz obnašanje sudačke dužnosti. Izborni proces se posebno plaća i u njemu u krajnjoj liniji i ne moraju biti suci, već je propisano zakonom tko može biti u povjerenstvima i taj dio bojkota izbornog procesa ne mogu prihvatiti niti podržati. I tu su debelo pogriješili. Međutim, kada govorimo o ostvarivanju svojih prava, svako ih u Hrvatskoj ima pravo i ako ima interes, može ih ostvarivati na načine koji su u okviru zakona. Međutim, ja bih izdvojio drugu skupinu koja je u puno gorej situaciji nego što su to suci, a to su službenici u pravosuđu. To su službenici u pravosuđu koji su još više zakinuti i prevareni sa ovime što se događa. I naravno da imaju moju podršku. A što se tiče liječnika, podsjetit ću, od kada je Plenković na čelu hrvatske vlade, iz Hrvatske je u inozemstvo otišlo preko 700 liječnika. Samo u prošloj godini 150 liječnika je otišlo iz Hrvatske raditi u druge zemlje. Zašto? Dijelom zbog plaće, a dijelom i zbog nereda u zdravstvenom sustavu. Zbog toga što zdravstveni sustav ne funkcionira, nije organiziran, što su liječnici i drugi zdravstveni radnici, na koje ne treba zaboraviti, preopterećeni, što rintaju po cijele dane, što nekad ne znaju na kojem će radilištu biti sutra, a za to direktnu odgovornost snosi prije svega Beroš, kao resorni ministar zdravstva, a onda i Plenković, što jednog takvog nesposobnjakovića drži na mjestu ministra. Dakle, zdravstveni sustav je pred kolapsom, a plaće su tek jedan dio problema.